nego ja ocjenjujem postignuća stručnih radnih skupina koje su uspjele napraviti balansirane težine ispita koje, a težimo da oni budu 50% riješenosti. Učenike ne možemo ocjenjivati jer nemamo ih s čime usporediti. Usporedio sam hrvatski jezik sa čitalačkom pismenosti riješenosti. Dobro, i zapravo ako se prisjetimo rezultata od prošle godine, nekako opet ispada da im je boljka povijest i fizika, da? Pa nije. Ako je nešto evo ja znam na pamet, dakle, ako je fizika 43%, to je lošije od 47% povijesti. Ali to ne znači, to znači samo da je stručna radna skupina u tom ciljanom 50% riješenosti 3% ispod onih 50% u slučaju povijesti. Dakle, primjerice, kao što sam već rekao, teško je očekivati da isti učenici znaju lošije kemiju u odnosu na fiziku, nego su naprosto ispiti iz kemije nešto lakši u odnosu na ispite iz fizike. Ali u tome je bitna razlika. Dakle, nacionalni ispiti utvrđuju trajno stečena znanja kroz 4 godine s odmakom vremenskim koji podrazumijeva faktor zaboravljivosti. A zaključna ocjena u 4. i 8. razredu rezultat je kontinuiranog praćenja kroz nastavnu godinu, gdje učitelji, dakle, najavljuju provjere pisane, jer to moraju, gdje pripremaju za pisane provjere, ali će svakako učitelju biti povratna informacija, unatoč tome što to nije egzaktno usporedivo, ali će mu ipak biti povratna informacija kad dobije rezultate nacionalnih ispita u odnosu na nacionalni prosjek i ono što će imati kao zaključno na razini razreda, škole ili države na kraju 8. razreda. Jeste li zadovoljni pokazanim znanjem? Pa, ja nemam što biti zadovoljan ili nezadovoljan. Pokazano znanje je rezultat, dakle, ponovno već sam dosadan, dobro izbalansiranog ispita gdje je svaki učenik našao svoje mjesto. Pa ove godine su doista neznatne promjene, odnosno na prošlu, da već ne ponavljam jer ste to pratili. Dakle, dvije su promjene, ali jedna je broj izbornih predmeta, sa 6 smanjeno je na 5, jer se pokazalo naprosto nepotrebnim, a školama stvaralo provedbene probleme, pa se često događalo da za jednog ili dva učenika mora imati ispitno povjerenstvo i sve ono što do 10 ljudi traži. A znamo da studijski programi neki uopće ne traže izborne predmete, najčešće jedan, eventualno dva itd. Tako da ničim neće biti zakinuti. I druga promjena koja je u odnosu na prošlu godinu, a to je broj dijela na eseju. Dakle, prošle godine smo imali 4, ove godine stručna radna skupina je procijenila da je optimalno 8, a podsjetit ću da je ranijih godina, dok su bile 2 razine, bilo između 10 i 14 dijela. Zašto smo prošle godine smanjili na 4? Zato što smo htjeli biti oprezni. Jer imali smo prije svega jedinstveni ispit po prvi put, a drugo, vraćen je prag prolaznosti na eseju kao uvjet polaganja ispita. Pokazalo se da ni jedno ni drugo nije negativno utjecalo na prolaznost, a s druge strane 4 dijela ostavljaju mogućnost ono što se događa svaki put prije mature, jedan dan na društvenim mrežama itd., da oni znaju koji će dijelo biti. Po ovoj vjerojatnoći, kad ih je 4, onda je 25% vjerojatnoće. Za drugi rok na jesen, kad ostanu 3, onda je 33%. A ja mogu reći ono što vi znate, nikad niko ne zna, ni prije mene, a zasigurno ni sada, jer jedini koji znaju, to je moja malenkost i predmetna koordinatorica koja u ranim jutarnjim satima odluči koje će to biti dijelo. Tako da to što se pojavljuje na društvenim mrežama, to je samo zabava, oni koji vole se time baviti, ali apsolutno nema nikakvog utemeljenja.